polaganje vijenca, svečanim korakom stup, poj! Hrvatskih branitelja i gospodin Dalibor Bajči. Jer naš Bog je Bog živih. Mrtva tijela su do duše pošla s ovoga svijeta. Zemljo mila, stare slave, djedovino, dobivaš. Ja, samostalne gardijske bojne zbora Narodne garde Požega, sve nazočne predstavnike gradove i općina. Im sam roda Hrvatskoga i od majke i od Boga. Sin sam rozvala, učila me moja mati, da smo braća svi Hrvati, učila. Poštovani veličasni, dame i gospodo, sretan vam dan branitelja grada Požege na današnji blagdan Svetog Ante, kako se kaže u Dalmaciji, Svetog Antona, 36. Malo ljudi, mali broj pravih ljudi, malo dobrih ljudi. I u apsolutnom i u relativnom smislu tu se govori o nekoliko tisuća ljudi. Među njima su bili momci koji su osnovali ovu postrojbu. Šednici, proizvođači, činovnici, poduzetnici, vrlo brzo biti dio Europske zajednice tada još i da će naša sigurnost, sreća i bogatstvo nacije i obitelji rasti. Ako već živimo ni loše, ni dobro zadnjih 10 godina. Ovdje želim još spomenuti i general pukovnika Hrvatske vojske, hrvatskog generala Miljenka Crnca, kojeg sam imao čast upoznati i odlikovati